Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U oči svih svetih delegacije grada Osijeka i Osječko-baranjske županije položile su vijence kod spomenika braniteljima na Trgu slobode. Iako se ovih dana prisjećamo svih naših najmilijih koji su nas napustili, istaknuto je kako se upravo poginulih branitelja i civila posebno trebamo sjetiti jer su oni najzaslužniji za obranu Osijeka. 1327 branitelji, 403 civila su dali svoje živote u obrani svog Osijeka i svoje Hrvatske i zahvaljujući njima Osijek je bio i bit će nepokoreni grad. Ono što treba napomenuti da su osječki branitelji dali nemjerljiv doprinos u obrani kako grada Osijeka, tako i cijele Hrvatske. Stoga njihova žrtva, ali i hrabrost i zajedništvo koje su pokazali 1991. je nešto što se uvijek moramo i prisjećati i poštovati. Oni nisu odlazili prirodnom smrću kada su doživjeli duboku starost, to su mladi ljudi, bili to su mladi dečki, mlade žene i djeca, nažalost, koja su u tim ratnim stradavanjima prerano završili svoje živote. Njih se posebno, naravno, moramo sjećati. A povodom blagdana svih svetih, delegacija grada Vukovara odala je počast žrtvama Domovinskog rata na memorijalnom, ali i ostalim gradskim grobljima. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća prisjetili su se onih koji više nisu s nama. Svi sveti uvod su u tužni 11. mjesec u Vukovaru. Veliki broj ljudi pristiže, oni koji više ne žive ovdje, ali nažalost ovdje imaju svoje pokojne. Doći će danas, doći će sutra. Neki od njih nažalost neće moći biti ovdje. Evo upravo stoga mi smo danas položili vijenac ovdje, ali kao što sam rekla, evo i na ostalim gradskim grobljima. Slab potres zabilježen je jutros u 4 sata i 6 minuta oko 15 km jugozapadno od Valpova između Topolina i Harkanovaca na dubini od 30 km. I seizmološke službe Republike Hrvatske izvijestili su da je magnituda potresa iznosila 3 stupnja prema Richteru. Nema dojava o štetama. A prema najnovim epidemiološkim podacima, Osječko-baranjska županija ima 5 pozitivnih nalaza na koronavirus od 55 obrađenih uzoraka. Hospitalizirano je 28 osoba. U tijeku su posljednje pripreme za sutrašnji blagdan svih svetih. Posebno užurbano bilo je tijekom današnjeg prijepodneva, koje su mnogi iskoristili za kupovinu cvijeća i lampiona za grobove svojih najmilijih. Gužve veće nego inače vladale su i na glavnoj osječkoj tržnici, a najtraženije su bile krizanteme, kojih je u ponudi svih mogućih vrsta, boja i oblika. Kupila sam samo cvijeće pošto idem danas na groblje, odnesto cvijeće, a za prehranu i to danas ne kupujem ništa, samo cvijeće i eto tako. Zapali cvijeće sutra i to je to, kod svojih najmilijih i eto. Red je red. Red je red, a i običaj, od toga se ne bježi. Zanima me ovo cvijeće da vidim koje su cijene, moram malo proći da vidim i nešto ćemo uzeti, ali moramo, takav je dan. Jeste li dobili neki zadatak što morate danas? To! Od žene za sad to, od druge sam obavio već. A koliko cvijeća morate kupiti? Pa uzeo sam 8, još 2, da bude 10, toliko trebam. Jesam već kupila za par grobova, da. I danas ponovno došli? A moram za sve redom obići, jel da, pokojnike, da. Eto. Imate puno? Pa ima ih, prijatelja, rodbine i svega, da. A koje cvijeće kupujete? Evo, ovo je multiflu. Eto tako, ugrizantenete u posudi, da. Je li skupo? A nije. Treba to uzgojiti, ne rade se. Ono što je bilo 50 kuna, ove godine je 60 kuna kod nas i što je bilo 30-40, tako da je to neki 20%, 25% recimo, jel? Makar, kažem, troškovi su upravo porasli više od 50%. I kad se podvuče crta pod ovogodišnju proizvodnju krizantema, hoće li biti šta u plusu? Pa ja se nadam da će biti. Još imamo 2 dana, danas i sutra, pa još ćemo valjda nešto i prodati. U utakmici 5. kola Superlige odbojkaši Murse Osijek nastavili su s uvjerljivim pobjedama. Mursaši su bili sigurni s 3-0 protiv momčadi Rovinja u Gradskom vrtu i tako nastavili niz bez izgubljenog seta u domaćim susretima. Osjećani uvjerljivo vode na ljestvici Superlige s 5 pobjeda koliko ima i aktualni prvak Zagrebačka Mladost. Ali osječki odbojkaši imaju bolji set količnik. Odmora nema jer nakon odrađenog posla protiv Rovinja u Superligi i nakon pobjeda nad Strumicom u Kupu Ceva, Mursu već sutra čeka prva utakmica u sklopu MEVZA regionalne lige.
I na kraju vrijeme. Sutra će ujutro ponovno mjestimično biti magle, a sredinom dana i poslije podne pretežno sunčano. Vjetar slab do umjeren južni i jugozapadni. Jutarnja temperatura između 9 i 12, a najviša dnevna od 21 do čak 24 Celzijeva stupnja. U srijedu će biti djelomično sunčano i toplo, povremeno uz više oblaka, a navečer ponegdje može pasti malo kiše. Puhat će slab do umjeren zapadni i sjeverozapadni vjetar. Jutarnja temperatura od 10 do 13, a dnevna od 17 do 20 Celzijevi stupnjeva. Pratili ste vijesti, hvala na pozornosti, doviđenja.